Matična nagrada dodjeljuje se u kategorijama poezija i proza, i to za učenike osnovnih i srednjih škola. Elen, tročlano povjerenstvo za odabir najkvalitetnijih učeničkih uradaka u sastavu profesorica Blanka Kraljević, profesor Jerko Ivanković, te profesorica i predsjednica povjerenstva Dijana Zvoko, nakon konstruktivne razmjene dojmova, donijelo je sljedeći sud. Najkvalitetnije pjesme među učenicima osnovnih škola od 3. ka 1. mjestu napisali su: 3. mjesto, pjesma Jesen u meni, Tea Mandić, 5. B, 2. osnovna škola, Široki Brijeg. Iz ruku predsjednice matičnog povjerenstva profesorice kolegice Dijane Zvoko, drugonagrađeni rad u kategoriji poezija nosi naslov Želio bih postati, a nastao je iz pera Josipa Muse, 7. B, 9. godišnje. Učenik je osvjetlao obraz osnovnoj školi Kočerin, stoga molim pljesak za našeg Josipa Muse. Čast Josipe. I prva nagrada ide na Mostarsko blato. Pjesma se zove Djetinjstvo, a mlađakna pjesnikinja je Nina Stanić, 7. B, osnovna škola, Biograd. Prvu nagradu, dakle u kategoriji pjesama među učenicima osnovnih škola. Još jedan pjesak za našu Ninu Stanić, koju molim da nam još jednom pročita prvo nagrađeni rad. Riječ djetinjstvo puno znači. To je riječ što zlata vrijedi. Nemjerljiva to je sreća što nas cijeli život slijedi. Najljepša od sviju riječi označava divno doba, uspomena što nas prati od kolijevke pa do groba. Djetinjstvo je biser bijeli u školjkici što se skriva, to je vedra skladna pjesma što s vremenom tiša biva. Djetinjstvo je ptica hitra što nebeskim svodom plovi, a što bi ta to je zemlja gdje se kroje dječji snovi. Djetinjstvo je škrinja zlatna, broji tajne, stare, nove, šapat srca dugo skriva i uvijek te k sebi zove. Treće mjesto pripada uratku pod naslovom More, nastalom iz pera Anice Kresić, učenice 8. A osnovne škole Kočerin. Zamolio bih Anicu da preuzme matičin poklon paket. A na visokom drugom mjestu je svijeća djeda Franje, kojom je naša srca ogrijala nekima znana ljubka recitatorica Lorena Zovko, 7. A osnovna škola Biograd. Još jedan mali pljesak ohrabrenja, molim za našu Lorenu. Neki rad, podsjećam, pozdravljanje. I prvo plasirani prozni rad, kako to gordo zvuči, Vrijeme je da se napokon događa čovjek. S veseljem pozivam Luciju Čolak, učenicu 8. A druge osnovne škole, da nam se pridruži. Lucija, čekaj. Vrijeme je da se napokon događa čovjek. Vozim se ulicama grada,
dok kiša polako ritmično udara po prozor autobusa. Stanam slušao cuši i gledam vani. Odjednom čujem buku iza sebe. Dječaci viču na baku koja ih je upitala može li sjesti pokraj njih. Dođe do mene i upita me isto pitanje. Brzo pomaknem stvar sa sjedala i ona sjedne. Ponovno stavim slušalce uši i nastavim gledati van. U ulici vidim dječaka koji se brani od šaka drugih većih dječaka. Jedva. I baš toga trenutka drugi dječak, vidno stariji od njih, prolazi pokraj i umjesto da ih zaustavi, on se samo nasmija i prođe. Slika se brzo mijenja. Na cesti stoji starica i moli za koricu kruha. Ali ulickani gospodin koji prolazi pored nje brzo okrene glavu kao da se ništa ne događa. Iznenadi me zvanjava mobitela. Na izbrojbanom zaslonu ugledam mama. Javim se i odgovaram na njena pitanja. Okej, dobro, neću. Ubrzo poziv završi. Navijam neku tužnu pjesmu od strane grupe. Pjesma govori o zaboravljenome. Da, zaboravljenome. Pjevar se pita o tome kako je nešto zaboravljeno, gdje je to i zašto. Izmisli me prekine jaki zvuk bas gitare. Vani vidim izbjeglice koje se nemaju gdje sakriti, ali stoje, iako se smrzavaju. Pričini mi se da sam vidjela promrzlo dijete kako me gleda. Smije se i maše. Uzvratim osmijeh i mahnem. Nova pjesma započinje, a ja pritiskam tipku za zaustavljanje. Odlučim malo razmisliti o svemu viđenome. Pa kuda ide ovaj svijet? Na svakoj ulici je nasilje, a mi stalno govorimo kako ne prihvaćamo život u ovakvom svijetu. Svijetu gladi i beznađa. Kako ćemo promijeniti svijet? Jesmo mi zaslužili ono što imamo? Kada se sjetim onih izbjeglica, suze mi krenu na oči. Pred očima još uvijek vidim osmijeh i ručice onoga djeteta. Kako mi možemo živjeti razmaženo dok drugi jedva mogu kupiti kruh? Kako možemo mrziti školu kada bi drugi sve dali samo da bace pogled unutra? Sjetim se one starice koja je prosila za koricu kruha. Trebamo prigrliti čovjeka onako kakav je, ne odvraćati pogled od njega. Jer svaki čovjek je homo sapiens, ali svaki homo sapiens nije čovjek. Vjerojatno ovo sada čitate i pitate se, što je ovo, što ona piše? Ali razmislite, nije li to istina? Hajde, upitajte se sad, dok ovo čitate, jesam li ja čovjek? Vjerojatno ste primijetili pravopisnu grešku. Čovjek se ne piše sa velikim č, ali trebamo. Ako mislimo na humano i divno biće, onakvim kakvim ga je stvorio Bog, treba opisati čovjek s velikim č. Jer čovjek sa malim č može biti svatko, ali čovjek s tim divnim velikim č treba biti zaslužen. Možda sam ja još samo jedna osmašca, ali kažem vam, vrijeme je da se napokon događa čovjek. Zahvaliti Matici Hrvatskoj na dodijeljenoj nagradi, a posebno bih se htjela zahvaliti na svojoj nastavnici hrvatskog jezika Stanki Zolko, jer bez nje ne bih sada bila gdje sam. Hvala. Drugo mjesto odvodi nas na ocean. Ili je to tek naslov pjesme autorice Katarine Vukoja iz 2. B odjela gimnazije Fra Dominika Mandića. Molim jedan pljesak za Katarinu. Katarina je s nama. Čestite Katarina. I na samome vrhu naše poetske ljestvice je mistika podneblja. Potencijalni nasljednik Abe Šimića zove se David Sabljić, drugice gimnazija Fra Dominika Mandića. Iskrene čestitke i naravno dolazi nam prvo nagrađeni David Sabljić.
Davida već znamo kao pobjednika natjecanja Dani hrvatskog jezika. A evo večeras i od nas iskrene čestitke, naravno poslušat ćemo prvo nagrađenu pjesmu s natjecanja Matičina nagrada 2015. Mistika podnevlja. Odavno te nisam vidio. Ti tvoji zavoji, te tvoje krivulje. I ta božanstvena osebujnost. Uz tebe sad svašta prošao. Doživio stvari koje ne bih mogao ni sanjati. Čak i jučer divio sam ti se. Nema posebnog razloga, ali jesam. Ima u tebi nešto. Nisi ti samo komadić žive iskre pod ovom sferom, već nešto puno, puno više. Zbog tebe svaki put napustim svijet, doslovno. Laiku koji to ne doživi, ne mogu objasniti. Uspomene su svaki dan sve burnije, neke su crne i loše, ali radost je nekada okvir tuge. Puno je stvari prostrujalo tuda. Krv, oštrica, zloća, metak, zvijezda. Međutim, stoji i kao da prkosi. Kad pogledam iza sebe, vidim radost i mir i veliku energiju koja ih objedinjuje, što je izašla iz nekolicine, a pridobila većinu. Poniznost koja je hrana, hrana za dušu, blagostanje. Najradije bih stao u vremenu. O, kad bih to mogao. Kad bih mogao, odmah bi pustio korijenje u te, moj brež. Ravnodušnost je paraliza duše, prijevremena smrt. Mudrost bori Lidija Knezović, učenica 2. gimnazije Fra Dominika Mandića. Više nego zrelo razmišljanje za drugoplasirani rad među proznim ostvarenjima na natjecanju Matičina nagrada. Lidija Knezović. Lidija, čestitke još jednom od srca. Još kao učenik 5. razreda imao je svoj stav. A danas, bolje od mnogih koji ga okružuju, zna kako iz blata izrasti čist. To je ujedno i simboličan naslov pobjedničkog proznog uratka. Na spisateljske triumfe davno nas je navikao Ivo Buhač, 3. razred gimnazije Fra Dominika Mandića. I ću nam pročitati samo dio svojeg pobjedničkog uratka i pozivam ga ovamo da mi se pridruži. Kako iz blata izrasti čisto. Živim na blatu, da šalo. Bog mi je život podario i smjestio ga u malo provincijsko mjesto koje nudi sve potrebne resurse za proživljavanje najljepših trenutaka djetinjstva što ih mogu zamisliti. Vjerojatno se da naslutiti simboličko značenje ovoga naslova gore s mojim životnim činjenicama. Svjestan svoje prirodne evolucije i razvoja samog sebe u okviru vrtloga adolescencije, shvaćam da je cijeli moj dosadašnji mladi život bio samo uvertira u ono što tek slijedi.
Ne smatram se za sad vidno skrvanim zbog lokacije u kojoj provodim svakodnevnicu. Ponekad se stvarno zapitan imam li uopće ikakvih beneficija koje mi vlastito mjesto prebivanja trenutno pruža. Uglavnom su ta pitanja do sad ostajala na retoričkoj razini. No počinjem uviđati da resursi koje sam na početku spomenuo ne donose nikakvu materijalnu korist svojim korisnicima. Zapravo, zamišljen u magli socijalne katastrofe današnjeg svijeta, mog svijeta, počinjem shvaćati da je malom čovjeku poput mene i sličnih startna pozicija u životnoj utrci rezervirana na samom dnu. Na blatnjavoj poljani koja svaku zimu doživljava elementarno nepogodu i gaženje džonovima onih koji ugodno popunjavaju svoje fotelje i uživaju trokutastu piramidu društva. Poznato je nama svima da svakodnevno jedemo mrvice sa globalnog stola kvazivladara, pritom osjećajući gorak okus te strane života, koja je prepuna zapreka i sporednih putova kojima iz dana u dan kročimo. Istovremeno, lutajući dubinom svoje osobnosti koju nam je okolina iz prošlosti prisilno rano izgradila. Startno mjesto na koje sam malo prije mislio prepoznajem u liku svoga sustava obrazovanja, usporedi s nekim drugim koji je već okarakteriziran standardnim. Ovaj primjer navodim zbog trenutnog životnog stadija kojeg obilježava učenički ili barem polustudentski život. Gledajući sve to s trenutnog stajališta, čini mi se da horizont biva sve manji i manji. Dajući samom sebi na znanje da je život ovdje na balkanskom tlu trenutno osuđen na borbu, prihvaćam životni poziv da pokušam što uspješnije izrasti zlata čista. Tražim sebi put, način, cilj, bilo što. Postavljam pred sebe samo granice koje s toliko entuzijazmom probijam. Hodim putevima kojima to mogu samo oni koji širi horizont traže srce, a ne očima. I tražim odgovore na već utabanim stazama koje je gazila četa objektivnih optimista. Ništa ni ovoj realnosti ne smeta više od snažnih ruku koje svom silom redovno vuku za noge sve koje svoje bolje sutra pokušavaju naći poletjevši iz močvare balkaniziranog načina življenja. Nije potrebna neka posebna naobrazba da bi primijetio u kojim aspektima života svatko od nas biva sputavan. Krivim zakon prirode ponekad zbog blata koje je nas, sjemena budućnosti, duboko zasadio i dopustio da potrebne hranjive tvari na kapaljku sami sebi osiguravamo. S druge strane, molim se Bogu i zahvaljujem mu na svemu tome, jer bi sigurno moja svijest o samom sebi i svijetu koji me okružuje potpuno drugačije izgledala. Uvodeći se polako u igru odraslih, pažljivo pročešljavam svako pravilo igre, tražeći u svemu tome priliku za korištenje svog najjačeg oružja. No, bojim se da pogled prema naprijed ne otkriva ništa osim mutnih slika budućnosti. Ili je to samo odraz mog već stečenog pesimizma oko prosperiteta društva koje nas okružuje. U svakom slučaju, na nama je da se pokušamo nositi s teretom što nam se svakodnevno tovari na već zahrđalu kralježnicu. Mnogo puta ćemo pasti, siguran sam. Ali u mislima su mi riječ jednog ideala životne borbe koji kaže da nije bitno koliko jako možemo udariti,
već je bitno koliko jako možeš biti udaren i unatoč tome nastaviti dalje. Sjećajući se svih lijepih trenutaka djetinjstva u kolijevci svoje osobe, uistinu želim tu istu poljanu pretvoriti u plodno tlo za umni razvitak svih onih koji to žele. Priroda je ta koja nas odgaja i koja nam daje smjernice za život i uspjeh. No Bog je onaj koji nam je taj isti život dao i koji će nam ga s ovog svijeta odnijeti. Pitam se onda, je li zapravo sva životna borba vrijedna toga? Gledajući na ovo sve zajedno, shvaćam da je itekako vrijedno toga. Shvatio sam da ne želim biti samo populacija sitnog kalibra, koja svakodnevicu provodi tužeći se na život koji trpe. Želim se izdignuti iz toga, tražiti svoje putove, probijati barijere koje vode do vlastitog krajnjeg cilja. I na kraju, opet je to volja odgovornosti svakog ponaosob. Jer Bog nas je stvorio da biramo i tražimo pravi put. Data nam je vrlina koju trebamo nadograđivati i koristiti je u svakodnevici, pa ju jednog dana predstaviti širem publicitetu, te time dokazati da ne damo ničemu da nas zaustavi u našem htjenju.